Pa očito je da su oni svoj vrhunac dosegnuli i da su sad malo ispod toga vrhunca, da više to nije ta Belgija koja je bila kad je 5 godina praktički držala taj svjetski broj 1. Belgijski novinari, što oni pišu? Oni spominju čak nekakve nesuglasice u reprezentaciji. Mi imamo sad recimo jedan od najočitijih primjera tog pada belgijskih nogometaša je Hazard. On je u svojoj najboljoj fazi bio najbolji nogometaš na svijetu. U Rusiji to je bila njihova igra, njihova kontra. To je bilo fantastično. To je lopta, duga lopta na Lukaku, a Lukaku svaku primi. Dočeka De Bruyne, sve je savršeno, sve je perfektno. A ovdje gotovo ništa od svega toga skupa nema. Ja ovdje De Bruyne, kojeg obožavam, ja ga ne mogu prepoznati. Zato se užasno bojim i te utakmice sa Belgijom. Jer to je njima posljednja slamka spasa.